Dragi prijatelji, dobro večer. Evo, ovo je 259. matični četvrtak. Danas je 14. listopada 2021. Večerašnji gost je doktor znanosti Kristijan Paskojević iz Staroslavenskog instituta u Zagrebu. Koliko dugo, koliko stoljeća smo mi Hrvati koristili ćirilicu? Koje vrste ćirilice? Koliko, kada, kako? O svemu tome večeras se nadam da će nam, evo, naš gost učiniti to nama jasnijim i poznatijim i ono što se mnogima od nas čini kao da toga nije bilo. Naravno bilo je i povijest nam to govori. Eto, poslušajmo. Dobro večer svima. Drago mi je da imam čast održati večeras za vas ovo predavanje i da smo se okupili u ovako jednom lijepom broju unatoč epidemiološkim mjerama i svim ostalim problemima. Evo, ja sam nastojao tu jednu jako široku i veliku temu sažet što je to moguće bolje, a vi ćete najbolje ocijeniti koliko sam u tome uspio. Pa krenimo. Kao drugo slavensko pismo uz glagoljicu, ćirilica je nastala po uzoru na grčko uncijalno pismo. Od nekoliko glavnih teorija vezanih uz sam postanak ćirilice, najrasprostranjenija je ona koja pokušava autorstvo ovog pisma pripisati nekom od Konstantinovih učenika, Klimentu, Naumu i sl. Koji su onda novonastalom pismovnom sustavu dali ime u čast samog Konstantina, odnosno Ćirila. Ova teorija nije u potpunosti dokazana. Za rasprostiranje ćirilice bitan je Preslavski sabor iz 893. godine, na kojem je za vrijeme bugarskog cara Simeona proglašena službenim pismom u bugarskoj državi. Kako bi rekao poznati bugarski slavist Georgijev, ćirilica po svemu sudeći nije rezultat pojedinačnog nadahnuća, već povijesnog procesa u kojem su mnogi sudjelovali, a početak mu onom nesustavnom bilježenju slavenskih riječi grčkim i latinskim slovima, bez ustrojenja, kako spominje črnorizac Hrabar u svojem traktatu o pismenju. Ćirilicom su pisani i neki spomenici starocrkveno-slavenskog kanona, kao što su to Savina knjiga ili Suprasajski zbornik. Za razliku od glagoljice, ćirilica je danas jedno od najraširenijih svjetskih pisama, kojim se služe i neslavenski narodi, pogotovo u centralnoj Aziji, državama bivšeg SSSR-a, ali i dalje, na primjer u Mongoliji. Hrvatska ćirilička baština sastavni je dio hrvatske pismenosti i ulazi u poznatu hercigonjinu sintagmu tropismena, trojezična kultura hrvatskog srednjovjekovlja. Kao takva, najslabije je zastupljena od svih ostalih sastavnica pismovne kulturne baštine tog razdoblja, dakle latinice i glagoljice. Okvirne granice za svjedočene uporabe ćiriličkog pisma kao dijela kulturne ostavštine hrvatskog srednjovjekovlja mogu se postaviti između 11. i 12. stoljeća, dakle recimo od povelje Kulina Bana i Povaljskog praga, i kraja srednjovjekovlja koji se obično smješta na kraj 15. odnosno početak 16. stoljeća. U ovom razdoblju ćiriličko pismo nije nikakav neobičan fenomen, već se što više može reći i jedno od službenih pisama na području današnje Dalmacije, Bosne i Hercegovine, te Dubrovačkog zaleđa i samog Dubrovnika. Podjelu na 3 regije koje predstavljaju svojevrsne epicentre ćiriličke pismenosti u Hrvatskoj, Dubrovačku, Dalmatinsku, odnosno Poljičku i Bosansku, napravio još 1862. godine poznati filolog, povjesničar i kolekcionar Ivan Berčić. Po uporabi, ovo pismo je daleko premašilo granice srednjeg vijeka, te s pravom možemo reći kako je izumrlo tek zahvaljujući upornoj austro-ugarskoj birokraciji 19. stoljeća. Franjevci, javna pismenost u katoličkim sredinama Zapadnog Balkana, kako na prostoru Dubrovnika, u Dalmaciji, tako i u Bosni i Hercegovini, koristili su se ćirilicom u sličnom opsegu kao javna pismenost u pravoslavnim sredinama. Bogatstvo i raslojenost srednjovjekovne ćiriličke hrvatske kulturne baštine očituje se u svim mogućim vrstama pisanih spomenika definiranima različitim funkcijama. Bili oni nadgrobni, odnosno kameni natpisi, pravni ili privatni dokumenti na pergamentu ili papiru, beletristika, liturgijska književnost i sl.
U prilog hipotezi o uporabi od 12. stoljeća ide za svjedočeno postojanje ćiriličkih slovnih oblika na čuvenoj Baščanskoj ploči, dio kojih se doduše može tumačiti i latiničkim pismom, znači slova A, I, M, N, O i T. Ali kao što možemo vidjeti tu zaokruženo, na samom dnu i ćiriličko slovo V. Još jedan kronološki i sastavno blizak spomenik bio bi i Supetarski ulomak iz središta Istre, datiran u 12. stoljeće. Taj spomenik je također pisan glagoljicom, a sadrži ćirilička slova najstarijih oblika. Takvo postojanje ćiriličkih slova na krajnjem zapadu hrvatskog srednjovjekovnog kulturnog kruga u ovako ranom stadiju uporabe ćiriličkog pisma svjedoči zasigurno o prepletenosti glagoljice i ćirilice od samih početaka njihovog širenja. Kasnije, krajem 12. stoljeća, dolazi do teritorijalnog razgraničenja sfera i utjecaja uporabe ovih dvaju pisama, čiju su fizičku granicu činile rijeke Krka i Vrbas, te ćirilica postaje primarno sredstvo komunikacije upravo istočno od ovih dviju rijeka. Krajem 12. stoljeća, preciznije 1184. godine, nastaje čuveni Povaljski prag. Ovaj nadvratnik samostanske crkve u Povljima na otoku Braču ujedno se spominje kao jedan od najstarijih dokumenata pisanih hrvatskim jezikom. Zanimljivo je kako je u istom mjestu, kojih 70 godina kasnije, nastala i Povaljska listina. Još jedan važni spomenik, ovaj puta dokument. U njoj hvarski bilježnik kanonik Ivan piše o zemljišnom posjedu benediktinskog samostana Svetog Ivana u Povljima na Braču. Ćirilička epigrafija srednjeg vijeka ipak je puno bogatija u zaleđu, primjerice u Bosni i Hercegovini. Najstariji su spomenici poput Humačke ploče iz 12. stoljeća. Ovo je Povaljska listina. I Humačka ploča. Spiralno ispisanog ćiriličkog natpisa s nekoliko glagolskih slova, koje se nalazio u zidu Franjevačkog samostana u Humcu u Hercegovini. Taj natpis koji govori o zidanju crkve po jednima je stariji od najstarijih epigrafa, istodoban sa Samuilovim natpisom, dok drugi drže da je puno mlađi, te ga smještaju čak u 15. stoljeće. Branko Fučić je tvrdio da je s prijelaza iz 12. u 13. stoljeće, a Hercigonja ga smješta u rano 11. stoljeće. Kronološki suvremena Povaljskom pragu je već spomenuta povelja Kulina Ban. Ovaj ćirilicom i latinicom pisan dokument koji regulira trgovačke odnose između Dubrovnika i Bosne, dopuštajući dubrovačkim trgovcima trgovinu, nesmetanu trgovinu po bosanskom teritoriju, prvorazredni je kulturni spomenik, a svjedoči između ostalog i o postojanju Dubrovačke slavenske kancelarije već krajem 12. stoljeća. Kao ugovor bosanskog vladara s dubrovačkom vlastelom, povelja Kulina Bana je neupitno dio dubrovačke i hrvatske srednjovjekovne pisane kulture i riječi. Današnji pretpostavljeni original povelje u posjedu Ruske akademije nauka u Sankt Petersburgu, gdje je dospio još sredinom 19. stoljeća, dok su dva evidentirana prijepisa sačuvana u arhivu u Dubrovniku. Evo ovdje možemo vidjeti detalj originala, znači primjerka A, zatim primjerak B i C koji su sačuvani, koji se čuvaju u Dubrovniku s lijeva na desno. Tijekom 13. stoljeća ističe se rad Dubrovačke slavenske kancelarije i notar Paskal, koji je autor 8 povelja iz prve polovice i sredine ovog stoljeća. Upravo u ovom razdoblju započinje intenzivan razvoj pisma diplomatičke minuskule, koje se poglavito koristilo u političkim, pravnim i poslovnim prijepiskama. Namjera je bila ubrzati sam proces pisanja, a samim tim i komunikacije. Samo pismo posjeduje određena slova specifičnih karakteristika, kao što su to izduženo slovo A, kvadratično slovo V, rotirano slovo D i sl. A jedan od glavnih centara formiranja ove ćiriličke inačice bila je i Dubrovačka kancelarija. Također, jedan od starijih dokumenata ovog razdoblja koje možemo spomenuti je i list omiškog kneza Đura Kačića Dubrovačkoj općini iz 1276. Sadržaj ovog na pergamenu pisanog dokumenta je molba za mirom koju je omiški knez uputio Dubrovačkoj flastevi. Na ovoj fotografiji možemo vidjeti primjerak
povelje bana Mateja Ninoslava, kojom utvrđuje vječni mir i prijateljstvo s Dubrovčanima. To je znači jedna od 8 navedenih, od 8 povelja kojima je autor notar Paskal. Napisana je u Dubrovniku 22.3.1940. U 14. stoljeću i dalje se ističe rad Dubrovačke slavenske kancelarije, tako da diplomatski dokumenti ne izostaju. Štoviše, u Državnom arhivu u Dubrovniku sačuvan je i najveći broj ćiriličkih spisa na čitavom Balkanu. Po nekim procjenama ovaj broj doseže čak 10.000 primjeraka. Naravno, nisu svi iz 14. stoljeća, nego ukupno. Neki od poznatijih pisara koji sudjeluju u radu Dubrovačke slavenske kancelarije ovog vremena su Stojan de Zepre, Stjepan Binculić, Živo Parmezan, Nikša Bijelić i Jakov Krusić. U ovom razdoblju svjedočimo završetku procesa stvaranja posebne ćiriličke varijante, pisma diplomatičke minuskule. Djelatnost ovih pisara reflektira se u mnogobrojnim prijepisima povelja koje se nalaze u knjigama poput diversa kancelarije. Na slici možemo vidjeti jedan od takvih prijepisa. Ovdje se konkretno radi o povelji kojom car Stefan Dušan moli dubrovačkog kneza da vrati založeni pojas kneza Vratka iz 1352. godine. Znači vidimo da i mnoge od tih povelja imaju itekako, sadržajno su itekako zanimljive. Već na samom početku 15. stoljeća, 1404. godine, Krstijanin Hval piše čuveni Hvalov zbornik za bosanskog kneza, splitskog vojvodu i viteza krajeva Donjih i Gornjih, Hrvoja Vukčića Hrvatinića. Ovaj iluminirani srednjovjekovni rukopis, pisan ćiriličkim ustavom, nastaje najvjerojatnije u Hrvojevoj rezidenciji Omišu, a prepisan je iz glagolskog predloška. Ovdje možemo vidjeti jednu od minijatura na kojoj je evanđelist Matej iz spomenutog Hvalovog zbornika. Poljički statut, čija je prva redakcija sastavljena 1440. godine, i još jedan u nizu reprezentativnih spomenika i dokument pravne prirode. On je zanimljiv s te strane što pokazuje uređenje pravnih odnosa na razini kaznenog, građanskog i procesnog prava unutar jedne nesvakidašnje geopolitičke pojave, takozvane Poljičke republike, koja je postojala sve do Napoleonovih osvajanja. Pismo ovog dokumenta je povezano sa pismom diplomatičke minuskule Dubrovačke kancelarije, iz kojeg se i razvilo. Ne znam koliko se dobro može vidjeti, vjerojatno ne toliko dobro, ali nadam se da ipak možete prepoznati o čemu se radi. U 15. stoljeću ćiriličko pismo se frekventno koristi na prostoru Dalmacije i Dubrovnika, te na području Bosne i Hercegovine. Prilikom turskih osvajanja korespondencija s turskim velikašima i plemstvom odvija se na ćirilici. Velik je broj natpisa isklesan na stečcima, srednjovjekovnim nadgrobnim spomenicima rasprostranjenima na području Bosne i Hercegovine, srednje i južne Dalmacije, Konavala i dijelova Crne Gore. Spomenimo samo Brotnice u Konavlima, gdje se nalaze neki reprezentativni primjerci, kao što je ovaj sa slike. Dakle, riječ je o spomeniku iz 15. stoljeća koji se nalazi kraj crkve Svetog Luke u Brotnicama, koja ima i svoje groblje. I evo vidite, možete vidjeti transkripciju koja je više manje ujednačena onoliko koliko može biti. Dakle, ovo je samo jedan lokalitet od ukupno njih 3300 u navedenim regijama s preko 70.000 spomenika ove vrste. U Dubrovačkoj slavenskoj kancelariji u prvoj polovici 15. stoljeća djeluju njeni najplodniji pisari, Rusko Hristoforović i Nikša Zvijezdić, koji za sebe ostavljaju impresivan broj dokumenata. Diplomatska prijepiska na ćirilici nije rezervirana samo za obalu i zaleđe. Njome se piše i duboko u unutrašnjosti hrvatskog kulturnog kruga, tako da su zabilježeni čak i dokumenti ugarsko-hrvatskog kralja Matijaša Korvina pisani ovim pismom.
U Dubrovačkom arhivu čuvaju se neke izuzetno lijepe povelje pisane na pergameni, a često imaju sačuvan pečat i lijepo izvedene iluminacije. Kao što možemo vidjeti na fotografijama, ovo je jedna od takvih povelja kojom Dubrovčani izdaju Stjepanu Kosači njegov dio Sandaljevog nasljedstva. Datirana je 1438. godinom, autor je upravo Nikša Zvijezdić. I ovo bi bila povelja kojom kralj Matijaš daruje neka sela fra Aleksandru Dubrovčaninu, nastala 1465. na Brodu Savskom. Uz Dubrovnik se veže i postanak nekih liturgijskih dijela. Tu su prije svega lekcionari, knjige koje sadrže ulomke evanđelja i drugih biblijskih knjiga. Dubrovački, odnosno kako ga još zovu dominikanski lekcionar, nastao je krajem 15. ili početkom 16. stoljeća. A još se i danas čuva u knjižnici Dubrovačkog dominikanskog samostana. Rukopis ovog dijela jako je sličan rukopisu glavne ruke pisara Libra od mnozih razloga, te moguće kako se radi o istoj osobi. Ovom tipu spomenika pripada i nešto mlađi lajpciški lekcionar koji je datiran u sredinu ili u drugu polovicu 16. stoljeća. Oba lekcionara nastala su na predlošku znamenitog latiničkog u Čakavici utemeljenog lekcionara Bernardina Splićanina. Da je ćirilica bila zastupljena u Dubrovniku svjedoči i podatak kako ćirilski prvotisak, odnosno ofić, rimokatolički molitvenik od 140 listova koji objedinjuje molitve Djevice Marije s molitvama Svete Brigite Švedske, svoj postanak veže upravo uz Dubrovnik, gdje su poduzete sve predradnje za tiskanje ovog dijela, iako je ofiće zapravo samo po sebi tiskano u Veneciji. Tako je priređivač ovog izdanja, Francesco Micalović, još 1510. sklopio ugovor sa znamenitim pezarskim štamparom Girolamom Sončinom da mu ćirilicom štampa oficij Blažene Djevice Marije, jedan lekcionar i prijevod augustinskih solilokvija. U sklopu obilježavanja 500. godišnjice prvotiska 2012. godine održana je u Zagrebu prigodna međunarodna konferencija, a izdan je i pretisak prvog izdanja molitvenika s pridruženom velikom raspravom. Uslijedile su i prve latiničke transliteracije sa studijom u samom pismu. Još jedan izuzetno zanimljiv književni spomenik koji svojim sadržajem pleše na granici, sad ću vam samo malo pokazati, znači fotografije, lajpciški lekcionar i ove stranice iz ofića, a ovo bi bio Libra od mnozih razloga. Znači, to je po sadržaju književni spomenik koji pleše na granici između liturgije i književnosti i rukopisna je ćirilička knjiga nastala u Dubrovniku 1520. godine. U njemu možemo naći, on je zapravo kompilacija evanđelja, raznih molitava, uputa za dobar život, ali također i tema profanijeg sadržaja kao što je to sanjarica ili primjerice horoskop. Od poučnih priča treba izdvojiti legendu o premudrom Akiju, apokrifni tekst koji svoje podrijetlo vuče iz Bliskog istoka, a nastoje najvjerojatnije još u 6. stoljeću prije Krista. Prošle godine održan i međunarodni kolokvij u povodu 500. godišnjice nastanka Libra, a izašlo je i prigodno izdanje s faksimilom i transliteracijama i studijom, na kojima mi je bila izuzetna čast surađivati. Tijekom 16. stoljeća tiskarska ćirilska djelatnost odvija se i u dalekom Bad Urahu u Njemačkoj, gdje od 1561. do 65. godine djeluje Hrvatska protestantska tiskara. Osnovao je i novčano podupirao zemaljski kapetan Štajerske i veliki župan Varaždinski Ivan Ugnad. Vojvoda Kristof od Wittenberga darovao je Ugnadu dvorac am Mandenhof, koji je bio bivši kartuzijanski samostan, u kojoj je tiskara smještena skupa sa svim potrebnim osobljem. Knjige su za tisak priređivali Stipan Konzul Istranin i Anton Dalmatin sa svojim suradnicima Jurijem Cvečićem, Jurijem Juričićem i drugim. Tiskani su različiti naslovi vjerskih knjiga na ćirilici, glagoljici i latinici.
uz 30 naslova hrvatskih knjiga i 1 naslov na slovenskom te 6 na talijanskom jeziku. Najopširnije djelo, koje obuhvaća 898 stranica, prijevod je Biblija na hrvatski jezik pod naslovom Novi Zavjet, tiskan glagoljicom 1561. i 62. te ćirilicom 1563. godine. Na naslovnicama svih knjiga ističe se da su stumačene u hrvatski jezik. To se čak vrlo lijepo može vidjeti ovdje u 6. redu, znači razumni hrvatski jezik. A kao mjesto postanka navodi se naravno Tübingen, jer je tiskara u Urahu bila podružnica Tübingenske tiskare Ulricha Morharta, u kojoj su svjetlo dana ugledali i neki naslovi i njemački predgovori hrvatskih protestantskih knjiga. Pisarskom i tiskarskom produkcijom ističu se i bosanski franjevci, čiji je reprezentativan primjerak nauk Garstijanski list, čije prvo izdanje izašlo 1611. godine. Ovo je zapravo katolički katekizam kojeg je za tisak u Veneciji pripremio Fra Matija Divković. Grafija ovog izdanja obiluje poveznicama s ćiriličkim pismom korištenim na dubrovačkom području, što je jako vidljivo usporedimo li prije spomenuto ofiće sa grafijom samog nauka. Evo ovo bila uvodna stranica. U franjevačkim samostanima u Fojnici, Kraljevskoj Sutjeci i Kreševu čuvaju se i brojni ćirilički rukopisi. Kako su sva 3 samostana gorjela polovicom 17. stoljeća, uništene su i samostanske knjižnice i arhivi. Zato ćirilički rukopisi počinju uglavnom s drugom polovicom 17. stoljeća. Velik broj rukopisa nam svjedoči da se ova vrsta pisma u Bosni koristila do kraja 18. stoljeća. S tim da su bosanski franjevci inzistirali zapravo da pisari uče, kako bi su oni rekli, materinje pismo, a ne latinicu. Hrvatska ćirilička pismenost fenomen je nevezan uz tekovine bivših država 20. stoljeća, te ju treba gledati kroz spektar trojezičnosti i tropismenosti hrvatske kulture, a također ju odijeliti od konteksta Domovinskog rata i dnevno-političkih događanja u kojima, nažalost, jedno pismo, dakle sredstvo komunikacije, služi za pridobivanje političkih poena. Pri istraživanju ovog dijela hrvatske kulturne baštine poželjno je izbjeći još uvijek prisutne klasične zamke historiografije. Postojanje ćiriličkog pisma u predstavljenim liturgijskim i književnim dijelima daje dodatnu dimenziju širini uporabe ovog pisma, koje očito nije služilo samo za komunikaciju sa drugim državama i vladarima, već i kao pismo običnih ljudi, tretirano jednako kao i latinica. Hvala vam na pozornosti. Lijepo sažeto. Kod nas u Matici ima jedan običaj, kogod gostuje, mi svi znamo, uvijek dobije naše literature, dakle autor je tu prisutan, popisao vam se, vidjet ćete, to je gospodin Vredulić. A evo, zahvaljujem što ste nam došli kao gost. Hvala lijepa. Nadamo se i drugi put. Hvala vama na gostoprimstvu. Molim.